uzima bandu. Bando Zagreb, tek ide ovo. Mi ne govorimo zamaskirano i reći ćemo sve što nas tišti i čime smo nezadovoljni. Jer biti djelatnik u sustavu obrazovanja znači raditi u začaranom krugu problema i nemogućih situacija. I pri tome posao ne trpi i nikada nije trpio. Ali mi smo trpili. Mi smo umjetnici življenja i preživljavanja svega i svačega, ovih i onih ideja, smjerova, od škole za život do korona škole bez života. Osim svima nama poznatoga rada u školi, iza učioničkog rada, terenskog rada, po novome imamo i sasvim nam već uobičajen paralelni rad. Radi se s učenicima u školi i radi se nastava na daljinu s učenicima u izolaciji i samoizolaciji. Pripremamo materijale za nastavu u školi i pripremamo materijale za nastavu na daljinu. To su dvostruke pripreme, dvostruki rad, dvostruke provjere, dvostruko ocjenjivanje. Nakon što odradimo nastavu u školi, nastavljamo s nastavom na daljinu. Za razliku od lutaka koje mogu biti na prosvjedu, u radu s učenicima ne možemo na jednom mjestu postaviti lutku, a na drugome biti mi, učitelji. Agorafobus, jer imati principe je luksus, bol, bijes, nemoć, sra... Bez maske, pa daj, jer kad...